Najveći kršćanski blagdan je pred vratima, a zajedno s njime na brojna vrata kucaju i trsadski framaši. Da uskrsno jutro i kod onih siromašnijih ne prođe bez bogatog stola, brinu se već 14 godina. Na neka je vrata ponekad teško pokucati. Ona stara i oronula najčešće skrivaju probleme, kojima je lakše okrenuti leđa. No i ona imaju svoju priču i nekoga tko ih silno želi otvoriti i toplo primiti dobrodošle goste, često čak i toplije od najbogatijeg domaćina, jer bogatstvo se ovdje ne broji u novcu. Trsadski framaši ne biraju vrata, jednom mjesečno kucaju na ona gdje su najpotrebniji. Za mene dobro. Hoće čuti se. Hoće, ne brinite se. Za mene to je jako dobro stvar i pa svaka vam čast. A gosti uz lijepu riječ uvijek donose nešto hrane i osnovne potrepštine, koje mnogi kojima ne nedostaju uzimaju zdravo za gotovo. Par dana prije Uskrsa složili su nešto obilnije pakete. Neka, hvala im puno i vam isto svima hvala. Kako to šalje? Neka živu i nek su zdravi. A veliko hvala za veliku stvar Grgica Stajić uputila je svim ljudima isto tako velikog srca, koji su na nedjeljnim misama izdvojili nešto za trsadske framaše, koji obilaze potrebite obitelji. Njima je jako drago, oni nas već znaju i tako vole nas primiti, vole razgovarati s nama. Razgovara se tako već 16 godina koliko franjevačka mladež djeluje na Trsatu, a samo 2 godine manje stara je hvale vrijedna tradicija. I ova akcija je počela nekako baš potaknuta duhom franjevaštva i primjenom Svetog Franje da sve nekako što isprosimo damo onima kojima je to najpotrebnije. A oni to znaju prepoznati. Uspostavila se tako čvrsta veza između brojnih obitelji i franjevačke mladeži, najčešće srednjoškolaca i studenata, koji će nastaviti kucati, sve dok s druge strane vrata, ma kakva ona bila, bude netko tko ih želi otvoriti.